Virovitici je otvoren 20. jubilarni međunarodni sajam gospodarstva, obrtništva i poljoprivrede Viroexpo. Prema broju stranih izlagača najveći dosad. Sajam je otvorila predsjednica Republike Kolinda Grabar-Kitarović. Od domaćih delicija i rukotvorina do građevinskog materijala i poljoprivredne mehanizacije. Sve to i ove godine ima Viroexpo. Domaćim proizvođačima meka za promociju, a kupcima prilika da otkriju izvorne proizvode, poput brašna mljevenog na kamenu. Prepoznali su nešto što danas na našem tržištu više nema. To je staro izvorno domaće, ono nekad što se radilo naši bake i dede. Za razliku od mnogih sajmova koji propadaju, Viroexpo održao se 2 desetljeća, a ove je godine rekordan broj stranih izlagača, njih 704 iz 26 zemalja svijeta. Prvi put izlaže Kazahstan, a ovogodišnja je zemlja partner Mađarska, koja najavljuje još čvršću suradnju. Mi se nadamo da ova granica stvarno neće dugo potrajati i da budemo imali što više prolaza, da li su to asfaltne ceste, da li su to mostovi. Punu potporu razvoju poljoprivredi i gospodarstvu najavljuje i predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović. Želim nadalje istaknuti da je Republika Hrvatska zainteresirana za jačanje gospodarskih odnosa i u okviru višegradske skupine, gdje osobiti naglasak stavljamo između ostaloga na prometno povezivanje i razvoj malog i srednjeg poduzetništva. Međunarodni Viroexpo, mjesto poslovnih susreta, stručnih predavanja, ali i zabave, traje do nedjelje.